Članovi Opće opasnosti još se sjećaju svojih prvih glazbenih idola. Danas, nekoliko desetljeća kasnije, i sami su postali uzor drugim glazbenicima. Imam cover band Opće opasnosti, u biti i Divljih jagoda. Band se zove Zele svira Opću i sviramo obrade od Divljih jagoda i Opće opasnosti. I u principu smo band složili zato što obožavamo svirati Opću opasnost i Divlje jagode. I pošto je Pero bio jedno vrijeme član Divljih jagoda i naravno sad Opće opasnosti, onda smo nekako to objedinili i ništa, smatramo da u principu svaki veliki svjetski bend zaslužuje imati svoj cover bend, pa tako i naša Opća opasnost.